Ćao ljudi, dobrodošli na još jedan moj video. Poslije dužeg vremena odlučio sam da snimim jedan tutorial. Gaming on Linux ili kako igrati igrice na Linuxu. Ali pre nego što krenemo sa tom temom, htio bih da vam skrenem pažnju na sljedeću stvar. Da odete na moj video ako vam se je svidjelo. Pritisnite pratiti ili subscribe i pritisnite na ovo zvonce kako biste dobijali svako obavještenje o svakom mom narednom klipu. A sad, kao što svi znate, krećemo sa temom. I kao što svi znate, Windows je dosta zastupljeniji od Linuxa zbog toga što u Windowsu možete mnogo lakše da pokrećete igrice. Linux traži mnogo jaču konfiguraciju da biste pokrenuli igrice. Ali to ne znači da ne možete da ih igrate. Zato pratite me. Prvi i najlakši način preko kog možete da igrate je Steam. Kao što možete vidjeti. Znači odete na Google. I evo vidite, ovdje imate gomilu igara. Sada ću vam pokazati kako da instalirate Steam. Znači odete u Administration. Evo vidite. Pa odete u Software Manager. I ukucate Steam. Evo vidite, ja ovdje imam Dotu, imam još neke igrice. Kao što vidite, mogu da se igraju igrice preko Linuxa. Sljedeća stvar preko koje možete da igrate igrice je Wine. Evo ovdje možete i da ga skinete. I da, moram da napomenem da Wine nije emulator, već je Wine program koji vam omogućava da vi pokrećete .exe fajlove u Linuxu. Sve što vas interesuje o Wineu možete vidjeti na ovoj stranici.
I da, ove stvari su potrebne da instalirate kako bi u Vineu program radio najnormalnije. Sljedeća stvar preko koje možete da igrate igrice u Linuxu je Play on Linux. Kao što možete vidjeti, ovo je zvanična stranica. A ja ću vam sada pokazati kako da ga instalirate. Znači samo kucate ovdje Play on Linux. To tako kucamo i Wine kao što vidite. S tim što je meni Wine instaliran. I idete na install.